to što dolazi, ali nije uopće bitno. Ono što je bitno je sljedeće. Prvo, kako nije bitno ako oni na temelju toga tvrde da je zbog toga EPO nadležan? Ne. Oni su vam tu rekli da njihova nadležnost zbog ove štete za europski proračun koja je koštala, do koje je došlo, po njihovom mišljenju, zbog dosnimava. To vam je trošak za proračun koji se može protumačiti iz ovog što sam ja pročitao, da je bio eventualno nepotreban. Što je bit toga? Bit je sljedeće. A. Nitko nije zainteresirani od mene osobno, ni Obuljen Koržinek, ni naše vlade, da se privede odgovornost svakog, kogod taj bio, bio on bivši suradnik ministrice, bio to dekan fakulteta, bio to neki drugi profesor za kojeg sam slučajno shvatio jučer da je bio šef SDP-a godinama u Velikoj Gorici, gradskog odbora. To isto nigdje sad nisam pročitao u medijima, nego sam saznao jučer slučajno. Da je slučajno bio bivši predsjednik gradskog odbora HDZ-a u Velikoj Gorici, već bi sve brujalo o tome, ali eto, ispada da to niko ne zna ili zna pa ignorira. Dakle, kogod da je doveo se u situaciju da nakon takve velike elementarne nepogode, kao što je potres u Zagrebu, kada je potres na Banu, da zlorabi svoju poziciju u kontekstu korištenja sredstava za koju sam se izborio ja i moja vlada, mi smo donijeli 1 milijardu i 3 milijuna eura.